S obzirom da je jedna od glavnih zvijezda ovog videa naš sljedeći govornik i posljednji večeras, molim vas da pozdravite velikim aplauzom glavnog urednika Vladimira Kniševića. Dame i gospodo, ili bolje da kažem, drage prijateljice i prijatelji poslovnog dnevnika, sve o brojkama već rečeno, 20 godina smo preživjeli i tu smo. Ono što možda nije dovoljno naglašeno, šta je snaga poslovnog dnevnika? Možemo mi govoriti o platformama, TikToku, LinkedInu, našem poslovnom HR-u i svemu ostalom, ali glavna snaga ovoga brenda i ono što ga je održalo ovih 20 godina su njegovi ljudi. Ti ljudi danas ovdje stoje među vama, i prodaja, i redakcija, i marketing, i promocija, tako da ću se ja prvo zamoliti jedan veliki pljesak za sve njih. Bez tih ljudi svih ovih 20 godina ne bi bilo ovako uspješno kako je uspješno. Bez tih naših novinara, radnika, ljudi koje ne vidite svaki dan, ljudi koji svaki dan kreiraju taj kvalitetan sadržaj koji vi želite čitati i koji postoji već 20 godina. To je glavna snaga ovoga brenda. Ona druga snaga poslovnog dnevnika je njegova inovativnost. Poslovni dnevnik nikada nije bježao od novih stvari. Evo recimo jedan primjer koji se danas dogodio i danas sam ga doznao. Na TikToku smo prešli 1 milijun pregleda. Većina ovdje prisutnih ne zna da smo prije 4 mjeseca izašli na TikTok. I onda sam na svom LinkedInu stavio jedan post. A taj post je glasio ovako. Važna je kvaliteta, nije važna platforma. I ja mislim da je to ono što poslovni dnevnik nosi. Poslovni dnevnik nosi kvalitetu i poslovni dnevnik nosi ono što je vrlo često u Hrvatskoj potrebno, a to su pozitivne priče. Mi nismo žuti osim na papiru, mi ne jurimo afere, osim ponekad kad se baš dogodi, evo Sanader nam je bio na naslovnici prvog broja, šta možete, ali ono što je kod poslovnog dnevnika stvarno izrazito bitno je ta kvaliteta, analitika, ono što dajemo i još jedna stvar koju sam sačuvao za kraj, a to je naša vjera u mlade. Naslovnice poslovnog dnevnika su krasili Infobip, Rimac, Gajšak i svi ostali puno prije nego što su njima drugi pisali, puno prije nego što su oni postali jednorozi, postali tako popularni, prisutni u svim televizijskim emisijama i svugdje okolo, kada nisu bili buzzword, krasili su naše naslovnice, krasili su naš portal i to je isto tako snaga poslovnog. Mi smo uvijek vjerovali u mlade i davali im šanse. Jedan od tih primjera je naš projekt Hrvatska pamet Hrvatskoj koji traje već 10 godina gdje stipendiramo mlade za njihove uspješne ideje. Evo recimo mali Mrvoš za solarnu klupu prve novce dobio je od nas, vjerovali ili ne. Nisu bili veliki, nije uspio cijeli biznis radi nas, ali dobio veliku podršku, dobio je veliku snagu i pozitivu da može dalje. To je ono što poslovni dnevnik se trudi raditi stalno. I zato smo danas u ovaj program uvrstili mlade umjetnike. Iznenadit ćete se, ali ovdje će svirati jedan dečko na gitari. Ja nemam muzičke edukacije, pa neću previše duljiti, ali uglavnom jako je poznat i popularan u svijetu. Siguran sam da će i vas oduševiti. Ali ono što je nama bilo najvažnije je da on mlad. Ono što je nama bilo najvažnije je da opet ovdje stavimo mlade ljude pred vas, da vas oni zabave, a ne samo mi, rekao bi prosjedi, ali možda više čelavi starci. Ono što je bitno je da mi poživimo ne još 20, kako je Ivana rekla, nego još jedno 100 godina, nakon toga mogu i mlađi ljudi. Hvala vam svima na podršci do sada, hvala vam što ste tu s nama i sad nadalje zabavljajte se, partijajte na najvećem poslovnom tulumu u gradu.